Pozdrav ekipa, evo nas ponovo nakon malo duže pauze, snimamo ponovo dobrovoljno vatrogasno društvo, a danas smo u općini Oriovac sa dobrovoljnim vatrogasnim društvom Oriovac, s nama je njihov predsjednik, predstavite se. Evo, ja sam Tomislav Jurić, predsjednik DVD-a Oriovac. Tomislav i njegova ekipa pozvali su nas da dođemo snimiti reportažu o njihovom novom vatrogasnom domu. Kad je ovaj vatrogasni dom sagrađen? Znači, ovaj sada dom, kakav sada gledamo, znači, sagrađen je putem mjere 741. Radovi su krenuli 2020. godine, završeni su 2022. Odlično. A više o DVD Oriovac i o ovom vatrogasnom domu vidjet ćete u ovoj epizodi. Ostanite sa nama, bit će veoma interesantno. Idemo unutra. Idemo. I evo nalazimo se u vašem novosagrađenom vatrogasnom domu i sad ćete nas malo provesti. Nalazimo se u prizemlju, znači u samom ulazu. Tu desno već ima neki prostor. Možemo vidjeti šta je tu unutra. Evo, može, izvolite. Tu se nalazi lijepa velika sala. Da, znači ovdje je sala kapaciteta 60 sjedećih mjesta koju koristimo za naše prigode, šta god treba što se tiče i naših članova, tako da. Odatle prelazimo već. Evo, znači ovdje se nalazi kuhinja. Tu je profesionalna kuhinja za nekakav domjenak. Pa za domjenak u principu nije predviđeno za kuhanje, za catering, ali sve što treba ovo osnovno da se posloži unutra ima sasvim dovoljno mjesta. Evo. Dobro, i odatle? Evo, i znači ovdje nakon kuhinje imamo jedan hodnik kao jednu malu garderobicu. I onda nam se nalaze ovdje i sanitarni čvorovi. Evo. To je sve novo, tako da nam olakšava rad uvelike. Kao što možemo primijetiti, prilagođenje i za invalide. Tako je, da. Znači, to je jedan od zahtjeva europskih fondova i zakonske regulative općenito. Da se svi javni objekti budu dostupni svim osobama. Tako je, da. Dobro. I odavde onda sad idemo gore na kat. Evo, možemo na kat, tako da ću vas provesti i pokazati ostale prostorije. Može. Idemo vidjeti što ima gore. Može. Ali dok idemo gore vidimo ovdje interesantne. Tu imate fotografiju od 1996. Tako je, znači to je povodom 105. obljetnice gdje su svi naši članovi fotografirani. Normalno u to doba nije bilo kompjutera i ovo je sve krasopis, ručni rad jednog našega člana. Sve što piše. Odlično. A ovdje dalje već? Ovdje znači 2001. godina, znači 110. obljetnica i neki detalji sa obilježavanja 110. obljetnice DVD-a. Tu se može vidjeti dom kako je nekad izgledao. Tako je, znači to je dom koji je nekada bio, sada je ovaj novi dom, taj postojeći dom znači je rekonstruiran, proširen je i dignuta je etaža gore, s tim da je baza starog doma ostala. Ako ćemo povijesno gledati stari dom koji je bio sagrađen je 1936. godine i u takvim gabaritima je praktički do danas. To ovdje je nešto malo novije. Ovo je znači 10 godina poslije, znači isto članovi koji su bili 2011. godine, znači to je bila 120. obljetnica. Znači DVD Oriovac sada ima? Znači sada ima 133 godine. 133 godine. Da. Ovdje nam je muzej. Znači gdje imamo naše pehare i naše starine, s obzirom da naše društvo, znači kako smo rekli, ima 133 godine i tu ima jako puno povijesnih stvari. Više o tome objasnit će nam kolega Dagmar, koji je postavljao kompletno sve ove, nazovimo, predmete, eksponate. Može, s njim ćemo se onda kasnije kratko sastati. S njim ćemo se kasnije sastati, da. A mi idemo dalje u? Pa evo, znači možemo vidjeti nastavak ovog svega. Znači ovdje nam se nalaze sanitarni čvorovi za kat. Znači muški, ženski WC koji su sređeni.
I u nastavku imamo arhivu, evo samo malo. Znači to nam je doslovno prostor gdje odlažemo naše stvari koje nam trebaju za praktički pa i svakodnevnu upotrebu, dosta često. Dobro. I vrlo interesantne kacige, to su vaše svečane kacige. Pa da, svečane, odnosno recimo paradne kacige koje koristimo u ešalonima za Uskrs kad čuvamo stražu na Isusovom grobu, ako čuvamo počasnu stražu. Znači vi ste i žudije isto, takozvane čuvari Isusovog groba. Pa kod nas je to tradicija, da, znači velika većina vatrogasaca, znači s ovog područja, znači na Veliki petak i Veliku subotu čuva stražu kraj Isusovog groba. Da. Idemo dalje. Možemo. I ovdje se nalazi ekipa DVD Oriovac, pa će nam se ekipa pomalo i predstaviti jedan po jedan. S nama je zapovjednik DVD-a Mario Butina. Dobro, s tim ćemo se družiti kasnije u operativi, malo ćemo više oko vozila i sve. Tu je s nama Dagmar Kratofil, tajnik DVD-a Oriovac. Tajnik DVD-a, vi ćete nas kasnije malo još provesti u muzeju. I ovdje su još 3 mladića, pa kratko se predstavite. Mislav Čačić, blagajnik. Blagajnik. Mirko Zulić, član. Član, operativac, stari vatrogašćina, iskusna, vidimo se po faci. I Ivan Gubić, vatrogasac. Vatrogasac, odlično. Predsjedniče, ovo je tu vaš prostor za sastanke, za edukaciju. Za edukacije, tako je, doslovno samo ime kaže učionica i služi u tu svrhu. Jer dosta često znači imamo analize naših intervencija koje vodi naravno naš zapovjednik i sastanci sa manjim brojem članova ako su ovdje se odvijaju, ne moramo biti dole u sali. Evo vidimo tu puštate, tu se može vidjeti sa vaših aktivnosti. Vidimo, pa da, to je jedan promotiv. Malo... Tako je, da, neke stvari su zabilježene tako da možemo poslužiti. U nastavku možemo vidjeti? Pa evo u nastavku znači ovdje je, kako ja volim reći, ured predsjednika i zapovjednika. Znači Pantovčak je tu? Tako je, jači smo mi. Evo, možete slobodno vidjeti. Odlično. Znači tu vodimo administraciju, a ovdje nam je znači prostorija za zapovjedništvo i praktički naš, nazovimo, operativni dio. Zapovjedniče, tvoj ured je veći, moram priznati. Šta nam ja radi kad je ovo predsjednik? Dobro. Neka, sve treba ići prema operativi i vidim tu imate i kao... Imamo ugrađen video nadzor, jer u svakom kad je pod video nadzorom 24 sata. Da, nažalost, u zadnje vrijeme imamo primjere da se vatrogasni domovi obijaju i da se krade oprema. Tako da je, evo, prijedlog iz tog razloga, znači, snimanje je 24-satno, sve dane u tjednu, sve se točke nadziru čisto iz predostrožnosti ako bi šta bilo da možemo postupiti. Odlično. Idemo dalje. Znači ovdje je u nastavku jedna manja čajna kuhinjica čisto za sastanke ako nam neko dođe u goste. I ovdje imamo isto jednu, nazovimo malo veću čajnu kuhinju koju koristimo ako je manji broj ljudi, da možemo pripremiti jednostavno kakav sendvič i tako. Pa sendvič, tako nešto jednostavno, da. Osim operative, koliko operativaca u biti vi imate člana? Pa znači DVD Oriovac ima 24 operativna člana, a inače ukupno 56 aktivnih članova. I što se tiče djece i mladeži, a dobro, tu se vrti oko 30-ak, zato što stalno neko dođe, neko ode, ali u tim gabaritima se vrtimo. Odlično, znači djecu imate i budućnost DVD Oriovaca je zagarantirana? Pa ja se nadam da, u principu da, djecu imamo dok ne završe srednju školu. Kad završe srednju školu, onda jednostavno svi odlaze trbuhom za kruhom, idu negdje dalje, tako da jako malen broj ostane ovdje u Oriovcu, nažalost. I evo nas ponovo ovdje u ovom dijelu koji vi nazivate muzej, znači kao neka spomen soba i muzej, pa možete nam ukratko da se predstavite još jednom, a da ste već se predstavili.
Ja sam Dagmar Kratofil, tajnik sam Dobrovoljnog vatrogasnog društva Orevac. I vi ćete nas ukratko sad provesti ovdje malo kroz tu. Što imate tu interesantno, što bi zanimalo naše gledatelje, a recimo rijetko se može vidjeti? Pa ovdje znači imamo neke dokumente koji potvrđuju znači osnutak našeg Dobrovoljnog vatrogasnog društva koje je osnovano daleke 1891. godine. Osnivačka skupština je bila 4. svibnja 1891. I ovdje imamo naš prvi pravilnik, statut iz 19. srpnja 1891. godine, znači još uvijek je očuvan, znači jedan od rariteta u dokumentaciji. Također imamo pored njega jedan dokument iz 1893. godine gdje nas grof Kuen Hedervari potvrđuje kao dobrovoljno vatrogasno društvo. Također tu imamo razna priznanja, diplome, odlikovanja za naše društvo, za članove društva, rad sa drugim udrugama, drugim vatrogascima. Evo ovdje imamo iz daleke Australije, na primjer poklon od njihove vatrogasne postrojbe s kojima smo stupili u kontakt, zahvalnice, literatura koju mi kao društvo znači smo izdavali kroz našu povijest, povelje o bratimljenju. Pobratili smo sa 3 vatrogasna društva, DVD-om Topolovac kod Siska, DVD-om Orahovica i DVD Donja Motičina. Također ovdje možete vidjeti u ovoj vitrini naše stare kacige, znači koje su od osnutka društva, koje smo našli na tavanima naših orjevačkih kuća. Također vidite tu i razne pehareve, stare mlaznice, diplome, osobe koje su radile, dakle prije nas, koje su nas uveli u vatrogasstvo. Također vidite ovdje kroz jedan dio povijesti peharove rad, znači djece, mladeži, nas seniora i redoviti smo sudionici državnih prvenstava, županijskih natjecanja, kupova, gdje evo vidite osvajamo nagrade pehareve. Također možete vidjeti na onoj vitrini gore povelje, znači od Hrvatske vatrogasne zajednice, povelje bratimljenja sa našim društvima, priznanje raznih društava kroz povijest od Hrvatske vatrogasne zajednice, odlikovanja za rad, brošure, kao što je jedna stvar isto raritet našeg Orjevca. Mi imamo 3 Ilirca, jedino mjesto u Hrvatskoj koje ima 3 Ilirca, čiji su spomenici tu u centru. Znači Luka Ilić Orjovčanin, Frank Gundrum i doktor Stjepan Ileašević, kako se zove i osnovna škola naša. Znači, kroz ovo mjesto je i poznati slikar, je rođen Vladimir Becić, znači prošlo je jako puno povijesnih ljudi, kojima evo možemo zahvaliti izgledi ovog Orjevca. Ovdje dalje, znači, kako pratimo neke stvari, imamo isto raritet, povijesnu literaturu za školovanje vatrogasaca, vatrogasne vjesnike iz 1930. godina, 40. i 43. Znači, kroz vrijeme ratova i toga svega, ovo društvo je radilo, evo vidite već bovnik iz 1932. godine, vatrogasni vjesnici kroz povijest. Znači, ovo društvo nikad nije gaslo svoje postojanje kroz nijedan rat, ni kroz sva druga događanja. Tako da možete vidjeti ove novije, što se kaže, knjige, vježbenike i to sve, i lijep je jedan prikaz rada kroz povijest. Također od ovoj zadnjoj vitrini, što se možemo podičiti, sa zapisnicima, knjigama, kako se nekad vodilo, kako se nekad krasopis koristio, pisao. Znači, evo, uspjeli smo sačuvati svu ovu dokumentaciju kroz 134 godine djelovanja. Ovo je impozantno i vrlo rijetko se može vidjeti da je neki DVD ima ovakvu arhivsku građu. Vidi se koliko držite do svoje povijesti i vjerujem da ćete zaintrigirati voditelja Muzeja hrvatskog vatrogastva, našega prijatelja koga smo isto radili reportažu. Ako imate nešto viška ili duplo, pa da se kontaktirate ga,
jer vjerujem da bi ga zanimale neke stvari koje imate Pa vi tu. dobro, što se nas tiče, gospodin može doći prvo vidjeti, jer mi još nismo, kako smo radili ovaj novi vatrogasni dom, još nismo ni raspakirali svu arhivu koja nam je bila razmještena po raznim lokacijama, tako da ćemo mi još u arhivi vjerojatno naći vrijedne stvari još, pa ćemo i to izložiti, ali ako možemo nešto razmijeniti, zašto ne? Evo, tu su i stare povijesne vatrogasne zastave vašeg dobrovoljnog vatrogasnog društva, pa nešto ukratko o njima. Pa evo, ovo je naša prva zastava, znači našeg dobrovoljnog vatrogasnog društva, koja je uspjela biti u jako dobrom stanju očuvana. Inače je napravita, evo, 1926. godine, evo, malo ćemo ovako se okrenuti. Znači, vidite koliko je uspjela i ona izdržati kroz sve ove nedaće, ratove. Onda imamo tu isto jednu malo stariju, ona iz 1957. godine. Dobro, to je još vrijeme Jugoslavije. I imamo, znači, evo tu. Dobro, republička isto. Znači, tada je još šahovnica bila na vatrogasne zastave. Pa da. Evo, ovo vam je za proslavu koju smo držali u 6. mjesecu 1991. godine. Na području Slavonije mi smo zadnje društvo koje je uspjelo napraviti svoju proslavu, jer nakon tog vikenda krenuo je rad, znači Istočna Slavonija Okučani, gdje je jako puno naših članova društva ošlo u ZNG i policiju, su otišli na ratište. Također ovdje imamo, evo, najnoviju našu zastavu koja je napravita za proslavu 110 godina. Znači, evo, možete malo snimiti, tu je naš Sveti Florijan, zaštitnik. Evo, ona je napravita, znači, 2001. godine. Znači, to je naša najnovija zastava. Imamo još jednu, smo isto pronašli u arhivi, za nju ćemo napraviti kopije, tako da ćemo imati još jednu zastavu postaviti. I ovdje nalazimo, vani ima isto jedan vaš povijesni, veoma značajan eksponat, a to radi se o... Znači, radi se o vatrogasnoj šprici češke proizvodnje iz Olomouca, koje je ovo društvo kupilo 1891. godine, znači u godini osnutka, za tadašnjih 900 forinti, koji su skupili mještani Oriovca i ovih naših sela Radovanja i Kujnika, znači da bi pomogli vatrogascima pri gašenju požara u to vrijeme. Znači, ovo su, može se reći, kola koja su vukli konji i dan danas su ispravna u operativnom stanju. Tajniče, hvala vam puno što niste tajili vaše bogatstvo i vašu povijest, nego ste svim nama koji pratimo ovaj vatrogasni kanal ubliže objasnili i približili na vašu povijest, koja je impozantno arhiva koju ste uspjeli sačuvati. Želim vam puno uspjeha u radu, nadam se da će i buduća pokoljenja preuzeti ovo i čuvati kao što ste i vi čuvali, i hvala vam puno. Hvala vam. I evo, nalazimo se sad u operativi DVD Oriovac, sa nama je zapovjednik DVD-a, još jednom nam se predstavi. Mario Butina, zapovjednik DVD Oriovac. Evo, i Mario, nalazimo se sad u vašim garažama, koliko imate garaža, koliko imate vozila, koliko imate operativaca? Trenutno posjedujemo, znači, 3 garaže, od toga je ova jedna dupla sa duplim garažnim vratima. Trenutno brojimo 24 operativca sa liječničkim pregledima i osposobljenim, svi su, znači, osposobljeni. Ovdje možemo vidjeti naše boksove sa opremom. Osobna zaštitna oprema je tu. Oprema gdje svaki operativac ima, znači, svoju opremu, svoju osobnu, da kažemo, nema ništa duplanja, nema, sve za svakoga, zna gdje mu je boks, kad dođe, to je to, i oblači se i može ići na intervenciju. Znači, tu nam je jedan dio boksova sa opremom. Ovdje nam se nalazi, znači, ovo je garaža gdje nam bude navalno vozilo. Tu su nam ujedno isto boksovi s jedne i s druge strane garaže. Ovdje u sredini imamo 2 boksa gdje punimo baterije, plinodetektor, radio stanice, tako da nam je to na jednom mjestu, nije što kaže razbacano. Uglavnom, evo,
trudimo se da nam bude što ekonomičnije, da budemo što efikasniji prilikom izlaska na intervenciju i evo. 3 vozila su tu, idemo pogledati vozila. Može, izvolite. Posjedujemo znači 3 vozila, od toga je jedno kombi vozilo za prijevoz vatrogasaca, Volkswagen 2008. godište. Uglavnom za neke sitne intervencije se poslužimo i s njim, ali uglavnom je za prijevoz vatrogasaca. A tu se nalazi? Ovdje nam se nalazi naše navalno vozilo DAF 2003. godište, kabina Momčadska 2+5, vjerojatno za neke će biti malo iznenađenja što je 5 iza, ali pogledat ćemo i to pa će biti jasnije. Evo ovako, mi ćemo napraviti posebno jednu reportažu o ovom navalnom vozilu jer je kabina, ja još nisam vidio takvu kabinu iznutra, nećemo sada otkrivati ništa, nek gledatelji sačekaju našu sljedeću epizodu gdje ćemo u detalje opisati ovo vozilo i prikazati im ovo navalno vozilo, a mi idemo dalje na sljedeće vozilo i evo nalazimo se ispred 3. garaže, tu se nalazi naša autocisterna, ujedno u garaži ćemo vidjeti police. Moram napomenuti da je autocisterna 5000 litara vode i 500 litara pjene, ima raznu opremu još unutra. Moram napomenuti da smo od vlastitih sredstava kupili sva vozila, autocisterna je plaćena 1.450.000 kuna. Navalno vozilo je plaćeno 450.000 kuna jer je polovno kupljeno. Ujedno i kombi vozilo koje smo kupili je bilo 120.000 kuna. Tako da smo ponosni na naša vozila i čuvamo i pazimo na njih. Ja idemo sad u garažu, to je znači ta 3. garaža koja je malo izdvojena od onih što smo vidjeli. Tako je, izdvojena je zbog same strukture jer je napravljena u sklopu vatrogasnog tornja. Toranj trenutno služi nam za sušenje vatrogasnih cijevi kad imamo tako da uređeno je, gore se na tornju nalazi sirena za uzbunjivanje vatrogasne postrojbe u sklopu UV aplikacije. Kao što sam napomenuo, imamo jednu policu sa raznom opremom, cijevima, maznicama, nešto hidraulične opreme, dimnjačarski alat. To nam je trenutno se nalazi tu, iako smo tu iza doma napravili još jednu prostoriju koja će biti skladište za opremu koja ne treba svaki puta kad se izlazi na intervencije. I evo, dragi gledatelji, došli smo do samoga kraja. Danas smo bili u Oriovcu u posjeti DVD-u Oriovac. Naši domaćini su nas fino dočekali, fino su nam sve pokazali, nadam se da ste bili zadovoljni. Evo, predsjedniče, za kraj ako imate još nešto reći. Pa ništa, evo ja sam stvarno iznimno zadovoljan što smo danas odradili to snimanje i želim da općenito što više sudjelujemo u promociji vatrogastva, dobrovoljnog vatrogastva kao jedne humane aktivnosti i ovim putem ujedno pozivam sve žitelje Republike Hrvatske koji se nisu uključili u rad dobrovoljnih vatrogasaca da razmisle i da se priključe u svoje najbliže postrojbe. Evo, da li može biti bolja poruka za kraj od ovoga? Ja mislim da ne može. Hvala još jednom domaćinima što su nas proveli kroz ovaj njihov prekrasni vatrogasni dom. Hvala vama, dragi gledatelji, što ste pogledali ovaj video do kraja. Pretplatite se na naš kanal Croatian Firefighters, besplatno je, a ako vi želite, imate DVD koji želite snimati, da mi dođemo i snimimo reportažu o vašem DVD-u, o vašem vozilu ili nešto slično, evo mi stojimo vam na usluzi i doćemo vam kao što smo došli i u Oriovac. Do sljedeće epizode Croatian Firefighters, veliki pozdrav iz Oriovca. Pozdrav!